Pozdrav, ja sam Alan Lović, osnivač i idejni začetnik Tinker Labsa. Bok, ja sam Sara, u Tinker Labsu radim na programu, pišem udžbenike i obučavam nove učitelje. Pozdrav svima, ja sam Tajana, ja sam učiteljica u Tinker Labs centru u Osijeku i prva učiteljica Tinker Labsa u Hrvatskoj. Dobar dan, lijep pozdrav svima i dobrodošli u Tinker Labs centar u Vinkovcima. Ja sam Lidija, voditeljica sam ovoga centra već 3. godinu. Drago nam je što smo dio ove priče i što svakim danom naša znanstvena obitelj postaje sve veća. Ovo je naša učiteljica. Pozdrav, ja sam Teja i učiteljica sam u ovom prekrasnom šarenom labsu. Pozdrav iz prvog znanstvenog centra Tinker Labs Zagreb koji posluje 2. godinu za redom, a posluje na 2 lokacije, Kajzerica i Vrapče. Bog ekipa, moje ime je Nikolina. Ja sam Josip i mi smo Tinker ekipa iz Slavonskog Broda. Pozdrav, ja sam Maša i ja sam veliki Tinker, a ovo je moja mama Marina. Pozdrav, ja sam ponosni vlasnik Tinker Labs franšize u Varaždinu. Lijepi pozdrav svima, ja sam Ana Barišić, voditeljica sam i vlasnica Tinker Labs franšize u Rijeci. Pozdrav iz Tinker Labs centra Našice. Trenutno smo najmanji grad franšizer, ali smo jednako bitni i važni u cijeloj ovoj prekrasnoj priči koja inspirira i nadahnjuje. Motivacija za Tinker Labs je došla kad sam ja htio zbog svoje ćerke napraviti jedno mjesto gdje djeca mogu doći uz vodstvo učitelja i upoznati raznolikosti i svijet znanosti. Od samoga osnutka 2016. godine do danas marljivo smo radili na programu, tako da sada imamo 6 tečajeva koji su za uzraste 4 do 12 godina. Napisali smo preko 250 lekcija iz STEM područja i posebno smo ponosni na naše pedagoške materijale, naše slikovnice, udžbenike i radne bilježnice koje našim učenicima pomažu utvrditi znanje kod kuće. A naša franšizna obitelj danas obuhvaća 10 gradova u Hrvatskoj i 11 franšiznih centara i nadamo se da će ona u budućnosti samo još više rasti. Svakoga tjedna sa svojim učenicima obrađujem teme iz STEM područja gdje na praktičan način učimo o znanosti. Oni se vesele dolaziti u Tinker Labs, učiti o struji, raditi pokuse iz kemije, biti biolozi, ekolozi, paleontolozi. A nastava Tinker Labsa im upravo omogućuje biti sve to. Ako je u blizini vas Tinker Lab centar, onda se nadam da se ubrzo vidimo tamo. A ako nije, što čekate? Djeca mogu sve. Pozdrav!